Prijelaz iz jedne godine u drugu ne bi trebao biti samo kalendarska promjena, nego poziv na tišinu, preispitivanje i obnovu srca. Na ulasku u novu godinu postoji nekoliko važnih stvari koje vrijedi učiniti kako bismo cijelu godinu proveli u miru, vjeri i nadi. Prvo, potrebno je zastati i zahvaliti. Zahvalnost je temelj kršćanskog života i često je zaboravljena u buci svakodnevice. Nije svaka godina bila laka. Mnogi od nas su prošli kroz gubitke, bolesti, neizvjesnosti ili razočaranja. Ipak zahvalnost ne znači poricanje boli, nego prepoznavanje Božje prisutnosti usred nje. Na početku ove nove godine dobro je u molitvi izgovoriti jednostavne riječi: Gospodine, hvala ti. Hvala ti za život, za obitelj, za kruh na stolu, za snagu koja nas je nosila i onda kada smo mislili da je nemamo. Drugo, važno je ući u molitvu iskrenog preispitivanja. Početak godine je prilika da se zapitamo gdje sam bio blizu Boga, a gdje sam se udaljio u prošloj godini. Koga sam povrijedio, a kome sam trebao oprostiti. Molitva na početku nove godine nije molitva popisa želja nego predanja. To je trenutak u kojem svoje planove, strahove i snove stavljamo u Božje ruke, priznajući da bez njega ne možemo ništa. Treće, svaki je kršćanin pozvan obnoviti ljubav prema Bogu, ali i prema bližnjima. Nova godina nema smisla ako u nju unosimo staru gorčinu, zamjeranja i zatvorena srca. Oprost je često težak, ali oslobađajući. Na početku nove godine dobro je odlučiti: ne želim dalje nositi teret koji me veže za prošlost. Ljubav nije osjećaj, nego odluka. Odluka da činim dobro, da slušam, da budem blag i strpljiv. Na kraju pozvani smo ući u novu godinu s nadom, a ne sa strahom. Budućnost ne poznajemo, ali znamo onoga koji je drži u svojim rukama. Ako u 2026. uđemo sa zahvalnim srcem u molitvi i ljubavi, tada ne ulazimo sami, ulazimo s Bogom. A to je najveća sigurnost koju čovjek može imati. Sretna vam i blagoslovljena Nova godina.